3 riječi opisati svoju pjesmu, pa brza, zarazna i jednostavna. Pa moja pisma ne postoji kad nisi tu, kao svjetlo u daljini koje gledam cijelu noć. Moje srce gori za te, tebe zovem u pomoć. Pa mislim da bi fanovi Eurosonga trebali glasati za mene, zato što je prošle godine moja pisma sa Dore bila najveći hit, upravo zato što je bila i jednostavna, pjevna, i isto tako mislim da će biti i ova nova pisma, tako da ako je bila prošle godine hit u Hrvatskoj, mislim da bi mogla biti hit i na Eurosongu, zašto ne? Mislim da mi Hrvati znamo što valja. Dragi fanovi Eurosonga i Dore 2020. pozivam vas da se aktivirate i da glasate za pjesmu koja vam se najviše sviđa i koja vas najviše fura. Pozdrav svima!